poštovani pa gledatelji hrvatska povijest srednjeg vijeka pa je ona najstarija još uvijek je veoma zanimljivo područje ne samo za povjesničare nego za književnike ali i za cjelokupnu javnost ja mislim da nigdje toliko nema diskusije kao kad se pokrene diskusija odakle su hrvati došli pa onda kada je nastala hrvatska država pa kada je europska kraljevina jednostavno zbog toga što još uvijek nema odgovarajućih pisanih povijesnih izvora i moramo se oslanjati na arheološke artefakte, na vrlo stručnu analizu, kvalitetu i veliko poznavanje naših ljudi i jezikove latinskog, grčkog, pisama. Dakle, to je jedan posao koji ne može običan čovjek ni slutiti koju, koje usavršavanje i stručno znanje zaslužuje. Jedno od takvih vrijednih ljudi, je koji u ovom trenutku upravo top snazi što se tiče stvaralačkog potencijala na kojem još uvijek računamo kao nacija, kao povisičari, je dr. Tomislav Galović sa filozofskog fakulteta u, u Zagrebu. Rodom je Slavonac 1979. u Novoj Gradiški, a onda su ocelili od njegova obitelji i on kao petogodišnjak u lijepi krk, valinsku koljevku hrvatskog glagoljašta dakle, i pismenosti on je tamo rastao, upijao, ja sad literarno kažem, sve te povijeste sokove koji postoje in vivo u živo i počeo ili studirati povijest jednopredmetno, pa onda je magistrirao, doktorirao na Filozofskom fakultetu i koristio se upravo i tematikom samoga Otoga Krka. Pa ćemo danas porazgovarati u jednoj temi o kojoj smo možda trebali i prošle godine. To je o čuvenim govorima za Krste Frankopana, staležima Svetog Rimskog carstva u Nirbergu 1522. gdje ih je upozorio da će Turci uništiti okupirati Hrvatsku ako ti kršćanski vladari ne pomognu, upozorivši da i njihova koža je u tom slučaju o pitanju. To je vrlo aktualno i danas možemo razgovarati o tome odnosno velikih sila i malih naroda, ugroženih, neugroženih i tako dalje. Povijest njih ili novom subsole. Povi se konačno i ponavlja. Dragi kolega Galoviću, neću sve napisati obilje radova. Hvala Bogu, Bardi, vi ste, tu je, imam toga da ne mislite cijelu, cijelu skriptu svih tih pregovora, odnosno u, u, ra, radova i popis literature. Neke sam čitao, neke naravno nisam, ali u svakom slučaju jako sam ponosan što ćemo danas razgovarati s vama kao kompetentnom osobom upravo o ovoj hrvatskoj situaciji u to strašno vrijeme turske okupacije. Posjećam, naš zadnji razgovor bio dobro primljen u javnosti kao urednika Bašćine. Vi dalje uređujete Bašćinu koja je eminentan časopis za glagoljucu s kojom smo u svijetu poznati i koja bi trebala biti još više naglašena kao kako sad kažu brend ne znam Tako kako misli hrvatske Aj, počnimo kolega e, tomislave da ne idemo u biografske podatke već i svatko može naći vi ste poznata osoba što je to veliko veličanstveno upravo u toj knjizi u tim govorima o racio pokroacija prokroacija ko, e, f, e, bernardina frankopana jer on je, on je modruški. Tako je. Evo, zahvaljujem sve vas. Evo, vas pozdravljam i drago mi je da smo, da smo danas ovdje i da možemo razgovarati o ovoj zanimljivoj temi. Pozdravljam sve naše gledatelje koje zanima ovakva tematika i problematika. Kažem, i drago mi je da, da možemo, možda smo kažem, mogli to i prošle godine, ali sve ima svoje neke razloge. Prošle godine smo malo više bili zauzeti, kažem, i oko glagoljice, i oko ćirilice oko etnogeneze i to. Pa neke teme smo onako ostavili pro futuro. Među njima i ova tema jako zanimljiva, a ovdje je ta knjiga, to izdanje koje sam donio posebno za ovaj naš današnji razgovor, o racio Prokuracija govor za Hrvatsku iz jedna tisuća godine bernardina frankapana modruškog znači kad govorimo o tom, o, to, o tom razdoblju hrvatske povijesti dobro ste to istaknuli uistinu to je jedno, jedno razdoblje koje je usporedivo odnosno i, ima neke paralele sa svim onim teškim okolnostima u kojima se Hrvatska nalazila kroz svoju tisućljetnu povijest. I, i treba reći da mnoge te segmente kad danas čita zainteresirani e, zainteresirani intelektualac ili, ili bilo tko drugi kad čita ovakve govore, znači stare preko 500 godina, pronalazi mnoge poveznice i s našim današnjim vremenom. Kada govorimo, o govoru za Hrvatsku ja ovdje evo baš istaknuo bi jednu, jednu veliki, veliki entuzijazam ljudi Ogulinskog kraja, Modruškog kraja, na čelu zapravo sa jednom kulturnom ustanovom koja se zove Katedra Čakavskog sabora Modruše, na čelu sa Zvonkom Trdićem i suradnicima koji su još i 2010. godine objavili po prvi put kompletno izdanje, kritičko izdanje latinskog teksta i hrvatski prijevod ovog znamenitog govora Bernardina Frankapana i to iz pera profesora Ivana Jurkovića sa sveučilišta Jurija Dobrile u Puli i kolegice Violete Moreti kao pravoditeljice i prirediteljice toga govora također sa sveučilišta Jurija Dobrile u Puli, danas sa Filozofskog fakulteta u Puli. I to je jedno, zbilja moram reći, jedno prekrasno, prekrasno izdanje koje je prošle godine podom 500 obljetice doživjelo i svoje, i svoje drugo dopunjeno izdanje. Nekako nama koji smo još, kažem, 2010. bili na predstavljanju u Ogulinu upravo ove knjige, ona je nama ostala nekako zbilja kao jedan orijentir i jedna draga publikacija. Tad, je to, tad su tu publikaciju ogulinu uz autore, prerađivače predstavili akademik Tomislav Raukar, nažalost spokojni akademik, naš dragi profesor. I moj profesor, dragi. I profesorica Mirjana Matijević-Sokol. Tako da još od, od ti dana ova knjiga je zapravo prisutna u hrvatskom intelektualnom krugu, u hrvatskoj historiografiji. I ona zapravo svjedoči od zbilja tim teškim trenucima za Hrvatsku. Kažete što se tada zbivalo, zašto je knjez Frankopan to govorio? Kakva je bila doista vojnopolitička, geopolitička, objektiva situacija u kraljevstvu koje se zvalo Hrvatska toga vremena? Tako je. To je jedna stvar. I druga, knjez Frankopan očito predstavlja Hrvate, ne neko drugi. Tako je. Iako Hrvatska formalno nije nezavisna zemlja. da. Ona je dio Ugarsko-hrvatskog kraljevstva, znači od one personalne unije koja je još formirana, formirana koncem ranog srednjeg vijeka i početkom razvijenog srednjeg vijeka. Međutim, što se dešava u, to razdoblju, u tom razdoblju? To je zbilja jedno, jedno, jedno teško razdoblje u kojem, ali čije zapravo posljedice odnosno ono što se tad manifestiralo zapravo korijene treba tražiti barem 50 godina ranije, ako ne i više, jer znamo da pojava Turaka, na, odnosno Turaka Osmanlija na našim prostorima je još starija od toga, a ako ćemo samo one krucijalne momente navesti, pad bosanskog kraljestva 1463. pa onda 20. godina, odnosno 1482. pade Hercegovine, kad pogledamo samo te stvari pa onda hrbavska bitka 1493 tri pogledajte tu što se znači deveti ruina što se tad desilo sa hrvatskom a opet ako malo uzmete svjetski evropski kontekst možete vidjeti da neki drugi dijelovi su sasvim bili usmjereni na neke druge stvari sjetimo se otkrića Amerike znači mi s jedne strane imamo otkrića novih zemalja pomorske nove puteve a s druge strane ovdje velika velika ratna iskustva i narod pred su istrebljenja. Upravo tako. I to u cijelosti jedna ogromna, ogromna opasnost. I zapravo se Hrvatska našla tu u poziciji onoga što, se, što zapravo i, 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 i povijesna vrela dokumentiraju, da je, to, da je taj prostor Hrvatske postao ante murale Christianitatis. Je li knez i prvi upotrijebio Imao mi podatke, on upotrebio je taj naziv kod sebe, ali ima i prije, zabilježen, i ranije su ti nazivi zabilježeni, ali taj ante murale kristijanitatis, to je takva jedna, jedna sintagma koja zbilja na jedan e, e, ispravan način u tadašnje doba predstavlja položaj Hrvatske naspram zbilja snažnoj osmanskoj sili koja je krenula prema ovim dijelovima Evrope. Pazite, profesor, kad gledate bitka na krvavskom polju. Ja ne znam, evropski narod u kojemu se to dogodilo, da jednom takvom krvavom boju nestane ili biva ubijena većina aristokracije, plemića, oni su politički narod u to e, vrijeme. Tako je. To je gubitak, ja ne znam kako, kako smo opstali poslije toga. Ostali su Frankopani i parti velikaških obitelji. Ja bih upravo kako smo opstali. E, ja bih rekao da upravo rezultat tog našeg opstajanja je izgled Hrvatske u geografskom smislu onakav kakav je danas. Tako je. To je. To je znači, to. kad se pogleda koliko je taj klin, koji se nazove taj bosanski klin, koji je, koji, je, koji, je, koji je, znači, gdje su zbilja osmanlije, jakom silom, pa i vojno-taktičkom mudrošću zauzimali prostore napadali prostore, odnosno upadali na prostore koji nisu bili formalno pod njima, znači Martolozi, Akinđije i tako dalje. Znači jednu tehniku novu ratnu primjenjivali u kojoj zapravo dobar odgovor nije bio. S hrvatske strane je odgovor davan koliko je mogao biti, ali sa strane vladara, u ovom slučaju Jagelovića primjerice, ili ajmo reći i Matija Škorvin koji je ugarsko-hrvatski kralj koji je uspostavio tu veliku te sustave obrane, ovoga, oni, oni su jedno vrijeme dobro funkcionirali, međutim, kažem kasnije, posebice za Vladislava Jagelovića i Ludovika, mi dolazimo do, do, do sustava jedno koji je više neodrživ ekonomski i gospodarski stručnjaci koji su proučavali znači, odnos primjerice skupljenih poreza i vojnih izdataka govore zapravo da je to bilo neodrživo. Da je, da, da, je taj, posebice za vrijeme Vladislava Jagelovića, znači da je bilo taj sustav koji je tražio velike novce za obranu, on je sveden na to da je zapravo cjelokupni godišnji, ajmo to reći, proračun kraljevstva nije bio dostatan za ono što je trebalo dati u financijskom smislu za obranu tih velikih prostora. I tu je Hrvatska zapravo zapravo bila ono na jednoj bila je na udaru, jakom udaru, ali ujedno i na jednoj, možemo to slobodno reći periferiji, periferiji gledajući iz vladarskog dvora i onda upravo u toj situaciji se događa ovo da Bernardin Franka Pan Modruški tad kad odlazi u Nirberg gdje znači pred njemačkim staležima, njemačkim e, knezovima i drugim knezovima, e, znači jakim pred visokim Sveto e, Svetorimsko carstvo izlaže u Nirbergu, znači u tri navrata svoj govor, znači taj govor prvo odruž, održan e, 19. studenog pa 22. studenog i 10. prosinca 1522 godine u tri navrata, ovoga gdje on znači upravo tražio pomoć pomoć za obranu ne samo Hrvatske jer obrana Hrvatske značila obrana Europe u tom smislu i u tom smislu je on išao pred te staleže, pred Njemački državni sabor i tražio tu pomoć. On je znači u jednom tom trenutku ako ćemo gledati, znači u Nirbergu su se nalazila tri poslanstva. Jedno je bilo Ugarsko, odnosno prvo je Papinsko poslanstvo, Ugarsko i hrvatsko. I tu opet vidimo onaj moment gdje je zapravo u tim teškim trenucima kad je Hrvatska prepuštena sama sebi, igra samostalnu ulogu. Da. Koliko god bilo. Da. Znači, ne može joj vladar zamjeriti, zamjeriti zašto radi ovo ili ono. Znači, treba obranu organizirati, treba obranu financirati. Ista vam je stvar i danas u ratnim sukome, ako pogledate. Da. Znači, bez financija i bez drugih sredstava ne može se napraviti efikasna obrana. Ali da se vratim možda na Bernardina Frankapana, znači, koji je koji je bio u to vrijeme 69-godišnjak. Lijepim godinama za to Jako vrijeme. lijepim godinama. Znači, koji odlazi prvo na taj dalek put? U Nirberg. Na konju, vjerojatno. Na konju i to je preko mjesec dana puta. Puta bilo do gore, a i povratak treba tu računati. U tom pogledu on je, on je odigrao ono sve što je mogao u tome trenutku da traži da dobije određenu pomoć rezultati su bili kasnije takvi kakvi jesu. Međutim, vrijedi se ovdje malo vratiti unazad. Ima u hrvatskoj historiografiji, ajmo to reći starijoj, malo uloga Kneza Bernardina je bila različito, ajmo reći to, percipirana. Posebice vezano uz bitku na Krbavskom polju. Naime, u nekim izvorima, odnosno i u nekim, ajmo reći to bolje, tumačenjima, on je smatran zapravo da je on pobjegao iz boja. On se nije s Derenčinom tako, je, tako On je drugačiju taktiku, zalagao se za drugačiju taktiku. u pravu, nažalost. Bio apsolutno u pravu. Znači, ne na Krbavskom, na otvorenom polju dočekati neprijatelja. U ovom smislu neprijatelja znači koji dolazi iz pohoda sa zapadne strane ne sa istočne. I da se oni sukobe na otvorenom polju, a knez Bernardin koji je imao jako puno iskustva, imao i Banderenčin daleko od toga, ali u ovom smislu Bernardin je predlagao da ih se dočeka u klancima i na taj način, jednim drugim načinima ratovanja, uništi. Međutim, to je došlo do te podjele i Ban Derenčin je bio taj koji je, koji je vodio tu bitku i on je rekao mora se na otvoreno polje i kad je bitka krenula, završila je tako kako je, Ban je završio u zarobljeništvu, a, a knez Bernardin Frankapan je uspio izbjeći, kad je vidio da... da, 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 da Zarobljavanje. Ispio, uspio je povući se sa bojnog polja, jedva, sa, sa, sa svojim sa svojim sa svojim vojnicima, koliko je to moglo biti ovoga, i onda se njemu pripisivali da on napustio bojno polje. Međutim, ništa od toga. Jer treba reći da u tom trenutku su bili i odnosi između vladara i krčki knezova Frankapana, a ti su Frankapani bili i krčki, i senski, i vinodolski i tako dalje, modruški, širok jedan krug, da je tu bilo međusobni trzavica, međusobnih suprotstavljanja, posebno oko grada Senja. Jer grad Senja je ključna jedna luka na ovom dijelu, na ovom dijelu Jadrana i kojeg Senj kontrolirao, kontrolirao je zapravo izlazak na more i imao jednu stratešku komunikaciju. E, I u svemu tome, međutim, pokazalo se, a to moram reći da je, da je tom jednom pozitivnom prikazivanju Bernardina Franka, pa najviše pridonio kolega Hrvoje Kekez, koji je jednu studiju napisao upravo o Bernardinu Frankapanu i pokazao znači, strateške znači, pozicije na Krbomsko polju, gdje se koji dio Hrvatske vojske naspram Osmanlijama nalazio i kako je boj tekao i protumačio izvore na jedan novi način i zapravo pokazao da, da, da je Bernardin učinio što je mogao, nakon tog se morao povući, jer je bojni red bio razbijen i nastavio dalje. Zapravo, on se uspio izvući iz toga, ali ne da je on bio kukavički napustio bojno polje, da je bio neka izdajica i to. Znači, te stvari su zapravo kasnije bili neki kroničari prenosili, pokazali zapravo neodrživim. E, i, ali onda vidimo tek dalje znači da je on bio i tekako zainteresiran Bernardin i opće hrvatsko plemstvo je bilo najviše ugroženo turskim osmanlijskim, osmanlijskim napadima i njima je znači bilo ključno da oni zaštite te svoje prostore. Evo, ako, ako mogu samo da dočaram zapravo kako je taj, kako je taj govor inače koji je nevelik, znači o racio je govor od nekih osam stranica teksta štampan tad odnosno tiskan e, i dijeljen on ima jednu funkciju ovako što je vrlo zanimljivo jednu propagandnu funkciju znači gdje se on u tiskanoj verziji dijelio svim tim knezovima koji su bili na, na saboru na njemačkom državnom saboru a osim toga e, to je poslužilo i za širenje vijesti o stanju Hrvatske, stanju na bojištu i sve što treba napačenom kršćanskom narodu. I pomalo da je pisan, Bernardi se poziva i na klasične rimske autore. Kako ne, kako ne, On je tu zbilja e, pokazao, prvo govor je pisan na latinskom jeziku, to je lingva franka toga vremena i taj govor je zbilja, kažem, iako nevelik govor, ali sadržajno, sadržajno tako, sadržajno i stilistički jak govor koji je zbilja mora ostaviti utjecaj na slušače. Primjerice, kad kad Bernardin, kad Bernardin ide, znači kad stupa pred, pred, knezove i pred cara, on kaže ovako, kaže presjajni caru i vi presvjetli prečasni knezovi, velo uvažena moja gospoda, kaže zahvalna srca promišljajući vaše goleme zasluge prema nama, da pa će prema kršćanskoj državi, iz dubine duše iskazujemo beskrajne i bespretne hvale vašim visostima za pobožnu i nasušnu pomoć koja nam je na vašu naredbu i uz vaše ovlaštenje prethodnih dana poslana te je odbila i sprečila zajedničkog neprijatelja presvijete vjere u opsadi naše sirote domovine Hrvatske. Znači tu vidimo lijepo znači, kako je točno Bernardin pokazao stanje u Hrvatskoj, jer znamo papinski poslanik je pokazao stanje u ovom kršćanskom svijetu, a Ugarski poslanik je pokazao zapravo stanje u Ugarskoj, a Bernardin u Hrvatskoj. Kaže, ti su se pak pomoćni odredi raspršili kud koji povukli, a preostali su tek vojnici preasnoga kneza Ferdinanda, te, naš, te nam prijeti i velika opasnost, ili radije smatramo da je već pred nama. Da će onaj vječiti dušmanin iznova krenuti u pohod kroz Hrvatsku, mada nema bojazni da će ovi dana iznova navaliti, jer prijete snjegovi. Znači, tu ovako ćemo malo gledati i, i točno s ove vojne taktike, razdoblje kad se ide u rat, kad se ne ide u rat, što se može očekivati. Kaže, iz tog sam razloga, kaže Bernardin, prejasni caru i presvjetli knjezovi, osobno došao ovomo pred vaš cijenjeni skup, da bih ovdje pred vama, u ime opet, kaže, sirote Hrvatske, kazao i ukazao kako Hrvatskoj prijeti krajnja pogibao i da je u krajnjoj nuždi, a jednako tako i vaše pokrajine uz njezinu granicu, a to su sad na, na, točno navodi, Kranjska, Koruška, Slavonija, Istra, Furlanija i Italija, te da bih od vaše visosti zatražio pomoć da bih izmolio bar nužnu vojnu potporu. A prvenstvo da bih vas podsjetio na to, ovo je sad jako bitna račenica, da je upravo Hrvatska štit i vrata kršćanstva, te da bude li ona osvojena, ništa u Svetom Rimskom carstvu neće biti u dovoljnoj mjeri sigurno od opasnosti i propaste. Mislim, znači, treba ponoviti opet znači, da je upravo Hrvatska štit i vrata kršćanstva. Tako je. Ma zanimljivo je i to, Knez u to vreme nije ban Hrvatske. Tako je. je ban? Tako je. E, ban je. ban je na drugom mjestu. Oni su dakako... E, ban kao, kao takav je zadužen isto za obranu ovih hrvatskih prostora, međutim Knez Bernardin budući da je najistaknutiji u tom vojnom, u vojnom smislu, on preuzima, neću reći prerogative, ali preuzima to zapravo što je, što je ban. On je lider tada. tako je definitivno vođa, vođa e, otpora i vođa, kažem e, iako treba uvijek znati da se radilo o goloj egzistenciji znači i njegove obitelji i familijara njegovih, tako da u tom smislu treba razumjeti prvo da je on i svoje stanovništvo morao zaštititi, koje je znači bilo bilo izloženo čestim napadima Turaka Osmanlija, znači Akinđije, Martolozi i tako dalje, koji su znači upadali u određene prostore, taj prostor palili, pljačkali, odvodili ljude u roblje i vraćali se nazad. I to je taj veliki problem bio ovoga, znači osigurati, a to je taj zapravo i novi način ratovanja, znači koji je ipak odudarao od onog čistog srednjovjekovnog načina, načina vojevanja, bojevanja, tako da u tom smislu je trebalo te prostore i tekako te zaštititi. Međutim, ako ćemo ako ćemo malo, malo pogledati, znači on zbilja moli, traži pomoć on je određenu pomoć i dobio, da kako nedostatno. I svako ko je davao pomoć, i papinstvo je davalo pomoć, i Mletačka republika je davala pomoć, svako na svoj način, ali ta pomoć nije bila dovoljna. Znači nije se svačala opasnost u tome vremenu koja ona prijeti, a to će se vidjeti. Znači to će se ubrzo vidjeti, jer mi moramo znati da upravo u tom razdoblju, znači 20. godina, da ne idemo ni dalje, ni, ni, bliže, upravo ti 20. godina 16. stoljeća, sjetimo se, pada Beograd, pada Knin, pada Skradin i tako dalje. Znači cijeli niz važnih utvrda padaju pod Turke Osmanlije. I tu je zapravo, moramo reći, u velikim dijelom Hrvatska svedena na one ostatke, ostataka nekog, nekoć velikog, velikog kraljevstva, jer, kažem, obrana nije, mogla dobro funkcionirati na, na, na tom pogledu, u tom pogledu i nije se davalo dovoljno, kažem i tih novih sredstava koji bi za obranu bili, za obranu bili dostatni i nije se zapravo davao pravi odgovor prema, prema Osmanlijama. S druge strane Osmanlije su imali mudru jednu politiku, to moramo reći, koji su nudili tributarni sustav odnosno podložništvo odnosno da naši plemići, visoki plemići, visoko plenstvo, da prihvati ovoga primjerice suradnju sa Osmanlijama. A ta suradnja se, na primjer, znala, znala tumačiti tipa da, budući da u to vrijeme dojavni sustav, ajmo to tako reći, znači, prenošenje informacija o tome da Turci dolaze na jedan prostor i da idu dalje, se različitim signalima ili drugim putem prenosilo u krajeve na zapad. E, tako da se tu neke molilo primjerice da, prenose da se ne prenose informacije, da su oni u pokretu i tako dalje. Bernardinu se također isto nudilo pa i pripisivalo određeno stupanje u kontakte sa Osmalja, a međutim, možemo mi točno vidjeti iz ovog nije od, toga, o nije od toga bilo ništa. Ali ono što treba reći da je u tom jednom teškom trenutku Bernardin ipak zadržao jedno visoko dostojanstvo. Jedno visoko dostojanstvo, znači on je molio klečao, ajmo to doslovce reći u ovom verbalnom smislu. Međutim, nije on, on je ipak rekao da on traži pomoć, ali izrekao je neke rečenice koje koje su, kažem, koje govore o dostojanstvu jedne osobe. A, to, a te rečenice zapravo glase ovla, ovla, ovako, kaže. Obranite mene, kaže, koji nastojim ustrati u vjernosti, i bude li pravo i dopustiti i dopustili Božja milost nastaviti stopama svojih predaka koji su, su uvijek isticali među senatorima i rimskim prvacima koji su oduvijek bili neodani ovome svetom carstvu i samo su čvrstom rukom uz mnogo krvi i žrtava te uspješnom borbom protiv zajedničke neprijatelja presvete vjere stekli sve što imaju u Dalmaciji, Hrvatskoj i Slavoniji od bliske opasnosti i pogibelji. Zaista, izgubili se Hrvatska, od, kaže, odvratio to od nas Bog, koja je zbog neprhodnosti planina, šuma, rijeka i vrlo dobro utvrđenih i jakih kaštela ne osvojio mjesto, jedva će je čitav kršćanski svijet za mnogo godina vratiti uz najveće troškove i proljevanje mnogo krvi. I on sad kaže ovako, kaže, mi zasigurno ne želimo prosjačiti, kako sam osobno u Rimu vidio, Grke, Bugare, Srbe, Albance i mnoge velikaše i poglavare gdje prose kaže, a bome ni umrijeti u siromaštvu. To su riječi znači, Kneza Bernarda. Vrlo znakovite. Znači, on je i tekako bio upućen u tadašnju politiku. Ovoga, znači, njemu su različiti dvorovi evropskih vladara bili otvoreni. On je, na primjer, i kad je išao pred mletačkog dužda, obratio mu se na hrvatskom jeziku. A, a, a vezano i uz taj jedan, jedan Krug, krug intelektualni koji je on kupljao. Znači, upravo se uz Bernardina Frankapana veže, veže ozaljski jezišno-kulturni krug, organiziranje, prevođenje Biblije na hrvatski jezik i zapravo stvaranje ono što bi, ajmo tako uvjetno rečeno, rekli koji ne hrvatskoga, književnoga jezika sa zapravo... simbiozom, sva tri tako je nariče. tako je i to je znači upravo iz tog, iz tog kruga Bernardina e, formirano i bilo i ostavljeno zapravo nama u, u nasljeđe a još kad bi trebalo nešto reći o tome znači na samom inače govor kao takav on je tiskan malo skromnije, ajmo to reći, ali bi rekli na uštrb većeg broja primjeraka. I na kraju samo govora znači je popisano točno pred kim je on govorio i koji su sve ti visoki znači, plemići, knezovi i tako dalje slušali taj govor i onda, na primjer, kaže da su potpisani bili, odnosno koji su, pred kojima, se, pred kojima je govor upućen, primjerice prejasni Ferdinand, princ Španjolske, nadu Austrije, koju je Njemačku obnaša dužnost carskog veličanstva, Albert, kardinal Mainca, Matej, kardinal Salzburga, Albert, brandeburški vojvode i magister Prusije, Weigand, biskup Bamberga, Konrad, biskup Virzburga, Gabriel, biskup Ajšteta, Wilhelm biskup Štrasbura, Kristofor biskup Augsburga, Filip Palatin biskupa Freisinga, Ernest Bavarski vojvoda biskup Pasova, Bernard biskup Tridenta, Fridrik Nez, Ludovik Vojvoda Bavarske, Kazimir Princ Brandenburga, Henrik Vojvoda Mecklenburga, Ivan Zemalski Grof Lechtenberga dalje Znači tu vidimo zapravo cijelu jednu, jednu intelektualnu vojnu, vojnu elitu pred kojom je zapravo ovaj govor i izrečen i treba njega također promatati u, u kontekstu niza govora koji su hrvatski velikaši hrvatski, e, hrvatski kler e, biskupi iz, izrekli bilo pred papama bilo pred drugim vladarima duždevima i tako dalje i koji zapravo u, u književnosti čine onaj žan antiturcika znači proti, proti, protuturskih govora u kojima je, znači imamo taj to jedan, odnosno loci komunes gdje uvijek se prikazuje znači to veliko neprijateljstvo, ta zlodjela koja su činjena od strane Osmanlija, ovoga pustošenja, pustošenje prostora, ubijanje ljudi, protjerivanje ljudi, djeca odvanje, od, od majki, oni koji nisu mogli preživjeti, bili su micani u stranu, djeca su preuzimana kasnije odga, na, na sasvim drugi način. Tako da taj, znači u tom žanrovskom smislu taj govor, govor koliko god on, on imao, kažem koliko god ga mi mogli tumačiti s ove literarne strane visoko, on zapravo ipak nama je prvorazredni povijesni izvor o tadašnjem zbilja nezavidnoj poziciji Hrvatske, hrvatskog plenstva i nerazumijevanju zapravo zapada kojem je, koji zna da se nešto događa na, na ovim područjima, na ovim područjima, ali budući da nije bio sam dionik e, nije osjetio te ratne, ratne strahote, ovoga, nije zapravo mogao percipirati do kraja u potpunosti kao ono što su mogli naši plemići koji su bili svaki dan, na Čitajući taj govor, lakše je shvatiti i odluku Hrvatskog sabara u Cetingradu da prihvati nadvojodu od Ferdinanda kao Hrvatskog tako vladara. Je, tako je, je. Tu je znači ta politika, iako kažemo... To je mali... ma... od 22. do 27. Tako je, da. Četiri godine. Prvi sječnja na 1527. u Cetinu mi znači imamo, imamo zapravo dinastičku promjenu veliku na, na unutar, unutar hrvatske povijesti ali to je upravo razlog toga tome što se nije ta obrana obrana okay. hrvatskih prostora mogla, mogla, mogla realizirati kako je trebala i kako je bila zapravo dogovorena a tu bi od, odmah usput o važnosti tog, tog termina ante murale Christianitatis. znamo da je Prvi dvadeset 1527. kad je donesena ta centigradska povelja u kojem se znači, Hasburgovce uzima za naše vladare. Oprost. Ili to međunarodno pravni dokument? Je, bez daljnjeg. Znači, to je bez daljnjeg e, takav dokument, a još je tu važnije što je on koroboriran, odnosno osnažen pečatima, među kojima je i onaj sigilum regni, pečat Tako. kraljevstva, sa, ajmo to reći, e, sa e, šahovnicom, kako mi to volimo reći, odnosno kockicama, svako sad voli na svoj način zapravo tu tu. Međutim, to šahirano polje je prvi put zapravo korišteno u te diplomatičke svrhe. I sad je zanimljivo i ova najnova tumačenja kojima sam ja sklon da budem iskren i to su izrečeni u jednoj od sad posljednjih publikacija o povijesti Hrvatskog grba, Hrvatskih zemaljskih grbova. Autori su Mate Božić i akademik Stjepan Ćosić, gdje je zapravo u toj našoj šahovnici prepoznato ziđe da su te, te kockice obrane upravo iz tog razdoblja od turaka i da ta naša šahovnica zapravo ti kvadrati ne predstavljaju šahovsko polje nego imitaciju zida kao obrane od Osmanlija. I to zbilja moram reći kad se uzme, u, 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 kad se uzme u kontekst cijeli hrvatski grb i uporaba, znači taj model e, izmjenišnih kockica, on je i u drugim heraldikama zamijećen. Međutim, nigdje nema tako dominantnu ulogu i, i simboliku i državnu razinu kao kod nas u Hrvatskoj. Tako, tako znači tu imamo tu vezu znači i hrvatskog grba, ante morale kristijanitatis obrane, velike obrane od Osmanija, ali moramo reći da će stvari tek nabolje krenuti, znači nažalost kad bi htjeli kritički promotriti rezultati oracio prokracija Bernardina Franka pa nas su bili ajmo reći to blagorečeno osrednji. Znači rezultat toga je da je i dalje Hrvatska gubila svoje prostore, sve zapravo do, do one velike sisačke bitke. Papa kad se konačno, nije adekvatno angažirao. Teško je, teško je tu reći, kažem, to je ono, to je ono problem kad je neki čovjek na prostoru izložen ratnom djelovanju, ratnim okolnostima i kad je to ratište bojna crta daleko od nekog koji treba donositi, donositi. Ali Veneci odluke, je to na granici bilo. Je, to je njoj. I zato je ona tu različito postupala, različito postupala i pružala određenu pomoć, kažem, ali uvijek je kalkulirala u to što su i njezini, što su i interesi. Tako da zapravo mi možemo reći da smo mi u tom, u tom, u tom velikom, velikom ratu, u, tom, u tim velikim pustošenjima, osvajanjima od strane Osmanlija. Zapravo Hrvatska je pokazala ono najbolje što je mogla u tome da lika i krbava posebice su teško stradale, došlo je do migracije stanovništva Etička čišćenje. Koje je, koje je bilo tako kako je ovoga. ali opet s jedne, strane, s jedne strane sva ta nastojanja, kažem i u tim najtežim trenucima upravo se može očitati, iščitati određena samostalnost Hrvatskoga sabora, hrvatskoga kraljevstva koje je zapravo išlo u pravcu u pravcu konsolidacije očuvanja kršćanstva, kršćanske vjere i tu se opet vidi ta velika uloga crkve crkve koja je na različite načine pomagala ovoga i gdje su, kaže, i mnogi, mnogi njezini službenici bili upravo u vojnim postrojbama koji su bili na obrani i gdje su zapravo morali reagirati u određenom trenutku ovoga da zaštite svoj puk vjernike ovoga od, od jedne velike sile koju uopće ne treba podcjenjivati dobro, dobro organizirane, organizirane. Za ono vrijeme Franko Bernarda je sin tako sa istim ambicijama, sa istim Krsto, entuzijazmom. Krsto. Krsto, Kristofor. I moram reći odmah da, da je u pripremi, to su prošle godine kad smo imali tribinu povodom 500 obljetnice govora, Ovoga, prošle godine znači, imali smo u Ogulinu, u gradskoj knjižnici i Četonici, e, trbinu povodom 500. obljetnice govora za, za Hrvatsku. I na toj trbini, koja je inače bila jako lijepo posjećena, nastupio je niz naših istaknutih znanstvenika koji su različite aspekte E, e, tog vremena pokazali i, i prije i poslije govora ovoga. i tad je upravo najavljeno da kao nova edicija, a to je profesor Ivan Jurković i kolegica Violeta Moreti, oni su najavili da rade upravo sad i na i Krstin govor koji će, koji će također na isti način ovako uzorno, kažem kao što je i ovo izdanje. Da. Znači latin, priredili kritičko izdanje latinskog teksta, hrvatski prijevod, E, potom studiju detaljno napisali o tome, o tome e, e, o okolnostima, znači o životu i dijelu, u ovom slučaju Bernardina, znači e, povijesne okolnosti, kako je historiografija pokazivala njihovu ulogu. Primjerice, vamo je jako zanimljivo reći da, da, je, da je zapravo prvi prijevod, djelomični prijevod ovoga govora učinio, učinio Matija Mesić. Prvi rektor. Tako je, tako je i, i, i onaj koji ide u, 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 u među, bio u onom profesorskom zboru, prvom profesorskom zboru modernog uh, filozofskog mudroslovnog fakulteta. Tako onda nakon toga eh, da kako, Vjekoslav Klajić koji je, koji je, koji je uh, mnoge, mnoge takve latinske izvore ili prevodio ad literam ili je, prepričavao u svom stilu, u svojoj povijesti Hrvata. I onda je zapravo dolazi do, do jednoj zanimljivosti da je profesor Nikola Žic e, zapravo 30. godina objavio taj, taj prijevod koji je zapravo jedno vrijeme eto, bio kao neka referentna točka, ali sve do 2010. mi zapravo nismo imali jedno ovako, jedno ovako zbilja lijepo, Tako. lijepo sadržajno izdanje. Dvoje autora, a oboje autora su znači u svoje vrijeme diplomske radnje imali baš iz, iz, iz ovog govora. Znači, profesor Ivan Jurković je kod akademika Tomislava Raukara obranio diplomski rad baš o, o raciju prokuracija, a s druge strane kolegica Violeta Moreti je kod Zvonimira Milanovića profesora na klasičnoj filologiji, odnosno u latinskom jeziku i rimskoj književnosti u Puli, kod njeg isto napravila filološku analizu govora gdje je ona baš žandrovski ga odredila i prikazala zapravo, zapravo pokazala sve njegove osobitosti, a isto ne treba zaboraviti da je veliki, veliki poticaj istraživanju tih protuturskih govora ili govora protiv Turaka, zapravo učinio Vedran Gligo, kad je splitski književni krug objavio onu znamenitu zbirku govori protiv, govori protiv Turaka, gdje znači se baš vidi taj, ta, to znači stanje u Hrvatskoj gledajući kroz različite govornike, ljude, intelektualce, kler, inteligenciju koja je znači u određenim trenucima nastupala upravo i prikazivala nuždu obrane Hrvatske, zašto se ona mora obraniti, zašto, je, zašto su nužna velika sredstva, velika sredstva da bi se ona obranila i da nisu dovoljne samo lijepe riječi, već je trebalo biti zapravo kao je jedni motivacijski govori, govori pred tim ljudima, a ujedno ti su govori onda <kuh> i štampani bili. Ovaj je govor zapravo isto nedugo računamo da je nakon drugog govora koji je Bernardin održao, da je on dan utisak i to u Nirbergu i kaže zbilja da je služio u te, u te svrhe, danas bi rekli u navodnici, a propagandu, znači ono širenje pisane riječi kao leci koji su morali obavijestiti uh, ipak neke prostore koji nisu bili tangirani Tako. osmanskom opasnošću s time što se događa i zašto je nužno stati u obranu. Znate gdje je autograf? Gdje se čuva? E, zapisnik. Ovako rukopis. U, e, ovako e, to moramo reći da se zapravo zapisnici sa Sabora u Nirbergu oni se u beću čuvaju. U beču se čuvaju, a, a zapravo svaki, na, znači na desetke je ovih govora sačuvano po različitim, po različitim knjižnicama i drugim baštinskim ustanovama u europi i to je profesor ivan jurković detaljno pokazao u svojoj studiji Ovoga gdje je znači vidio i je išao jednom dobrom logikom znači dostupne kataloge što tiskane što digitalne provjeravao i napravio zapravo jednu cijelu sustavnu mrežu da se vidi kud je sve taj govor dopro i onda je isto jednom dobrom logikom išao kad smo pročitali ove sve knezove pred kojima je govor održan razmišljalo su u onom pravcu da bi upravo u tim mjestima, odakle ti knezovi dolaze, da bi se moglo naći i ti govori. I dobrim dijelom se to i potvrdilo. Tako da, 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 je, to, da je to još jedan primjer, primjer djelovanja u tom ratnom vremenu, djelovanja hrvatskoga, hrvatskoga plemstva. I zbilja ti govori zaslužuju jedan poseban tretman koji su vrijedan, vrijedan povijesni izvor. Govore učenosti naših, naših, naših ljudi o tome da je latinski, to uvijek volim ponoviti, nije nama strani jezik. On je naš, recimo, to diplomatični jezik. Pa do 1868. Sve do, kažem, sve dok Ivan Kukuljević, Sakcinski nije održao, nije održao govor na, na hrvatskom jeziku. Međutim, taj latinski je zapravo i bio izvrsno sredstvo dopiranja do svih onih intelektualnih slojeva koji su tad odlučivali. Prosim, da vam vrijeme. I sada pomno romantično kad čitamo Bernardina i sad dođemo do Katarine i Frana kao za posljednjih da. Frankopana koji nestaju kao književnici zapravo i kao nacionalni mučenici. Tako je. E, to je, to, to opet zaslužuje emisiju za sebe. Ja, za to ćemo to, jednom prilikom, da samo spomenemo. Da, 1600, znači 30. travnja 1671. Prve je zapravo kad dolaze do to, kako se u staroj historiografiji kaže, glavosjeka ovoga, Zrinski i Frankapana, tu dolazi do, do zbilja, do, do, do kršenja, odnosno uništavanja a to su upravo ovi frankapani, znači do to je jedne velike hrvatske plemičke loze, hrvatske velikaške loze koja je eto unatoč tome što je davala, davala sve najbolje od sebe šta je mogla u obrani znači tadašnjeg, tadašnjeg političkog sustava ipak kažem završila na, kraju, završila na kraju jednim načinom na koji zapravo u nikojom slučaju nije trebalo. I sramota za Habsburgovce. Da. Katarina, pjesnikinja, diplomatkinja, poliglotkinja, obrazovana osoba. A Krsto je, kao pjesnik, kledirik sjaja njegove Gartlice za čas kratiti. Je tako duhovito, lijepo, moderno pisano literatura. I ako su tad, kažem, već, ove, već je tad dominacija osmanlijska bila kudi kamo, tu, tu je već jedna sasvim druga, druga pozicija. Druga druga pozicija nego što je to bilo 150 godina. Prihvaćate da o tome snimim posebnu emisiju jer i to je zanimljivo. Pa da se sjetimo i prosa Bartolića koji je ponovo štampao Gartlici i pjesmanicu Katarine Zrinski. Da malo i o tome obavijestimo Hrvatsku javnost. Svakako. Puno hvala. poštovani gledatelji, evo, i ovo je prošlo vrlo brzo o temi o kojoj usuđujem se kazati šira javnost premalo znade trebalo bi znati više, dakle u svim školama na fakultetima, jer ovaj govor je doista čudesan, a otkriva sad da smo saznali od profesora, dakle iz prve ruke, ne samo tu literadu i jezičnu dimenziju, nego on je i prvorazredno povijesno vrelo iz kojega možemo iščitati u kakvoj je situaciji Hrvatska bila u to vrijeme kada je Bernardin Frankoman ovako gotovo očajno govorio pred imačkim staležima, nadajući se da će doći taj njegov govor do, do racija njihovoga, upozoravajući ih ispravno ako Hrvatska padne neće biti ni vaša koža sigurna. E, to mi se puno hvala. Jako smo naučili i vrlo sam sretan što ste bili moj gost. Hvala vama.